Gospođa Cvrtila je prije 3 mjeseca vrlo detaljno opisala što se događa. I kao u slučaju Žalac, državno odvjetništvo je moglo reagirati odmah jer su sve činjenice vezane uz taj predmet bile javno dostupne. Nisu reagirali, pričekali su da gospodin izađe iz Hrvatske demokratske zajednice, iz HDZ-a, a nisu reagirali niti tada. Reagirali su tek kada su mediji pozvali gospođu Cvrtila i kada je ona ponovila sve što se događalo. Dakle, bez pritiska javnosti, čak niti u slučaju gdje su sve činjenice i svi dokazi jasni i bjelodani, državno odvjetništvo nije spremno činiti ništa. I dok god hrvatska javnost, dok god hrvatski mediji budu spremni na takav pritisak, nešto će se možda i događati. Premalo, prekasno, ali barem će se nešto događati i zato ovaj pritisak kojeg radimo, bez obzira na to što predsjednik Sabora i neki drugi tvrdili, ovaj pritisak kojeg radimo ne da je nedozvoljen, nego je nužan da bi navodno neovisne institucije u Hrvatskoj radile svoj posao.